Hvala. Draga Karolina, povodom Svjetskog dana dijabetesa, koji se ove godine obilježava u znaku zahvalnosti medicinarima na svemu što čine za svoje slatke pacijente, ovim pismom izražavam svoju zahvalnost tebi. U svibnju 2017. kada mi je dijagnosticiran tip 1 dijabetes, dala si mi praktične savjete i usmjeravala me kako da prihvatim i suočim se s izazovima koje život s dijabetesom donosi. Pomogla si mi da ojačam i hrabro počnem govoriti o svojoj bolesti. Neizmjerno sam zahvalna na svemu što činiš za mene i moj dijabetes. Srdačno, tvoja Doris. Well there. Thank you. Sure, sure. Thank you. Gracias. Thank you. Thank you.